Dragi brate Karlo, patre Karlo Mario, 27. svibnja, ali prije svega, dragi brate, prozor je mjesto koje si izabrao iz sebi poznatih razloga za slavljenje svoje mlade mise, je mjesto koje možemo na neki način opisati i pronaći da je opisano u Lukinoj evanđelji. Kad uzmemo hvalospjev Blažene Djevice Marije, koja kaže da je Gospodin na njezinu neznatnost pogledao i učinio velika djela. Prozorje je neznatno mjesto, nepoznato mjesto, mjesto negdje sa strane. Nije ni uz kakvu veliku cestu, prometnicu, nije neko ključno mjesto kad se gleda u ekonomskom gospodarskom pogledu, mjesto koje je donekle zabačeno sa strane i uz osobno jako odgovara ovaj izraz neznatno. Ali i Nazaret je bio neznatno mjesto i neznatna je bila i Blažena Djevica Marija, nepoznata. Ali velika djela Gospodin čini u tome neznatno mjesto, nepoznato mjesto. Velika djela svoje ljubavi koju očituje nebesa. I to da se odabrao ovo mjesto je znak koji otvara, prima, prihvaća svakoga i da u neznatnosti, u onoj skromnosti, u običnosti svakoga dana, Gospodin dolazi i djeluje. Neka na početku ovoga tvoga svećeničkoga života, mjesto odakle si krenuo u svoje svećeništvo, neka se duboko upiše u tvoje srce. Neznatnost. U toj neznatnosti Gospodin čini velike stvari i stavljuje svoju djelu. I današnjem evanđelskom odlomku Matej jednu stvar prekrasno govori. Ne govori o tome što je Isus rekao i na koje mjesto rekao. Matej govori o onome što je sam iskusio, što je sam vidio. On je se sam susreo sa Isusovim pogledom i te autobiografije govori svoga života, iz onoga što je sam doživio, ono milosrđe. Neka ta druga stvar bude na početku tvoga svećeništva i te kako značajna bitna da govoriš o Isusu Hristu iz onog svog osobnog iskustva koji donete činiš. Družba u koju si također stupio nije neka velika brojčan, ali družba koja govori o onoj apsolutnoj Božoj ljubavi je ljubav počinja u svakom koraku. I neka i ta družba, taj prostor u kojem će služiti, bude ti mjesto gdje će se razvijeti svoje svećeništvo u potpunosti ostvariti. Neka je ovaj početak blagoslovljen i neka je tvoj život ovdje u centru pomirenja, u službi misionara Krvi Kristove, ispisuje ona velika Božja djela koja Bog čini svakom čovjeku koji će ovdje doći, koji će susreti. A to je čovjek koji ima svoje lice, ima svoje ime, ima svoje prezime, ima svoj povijest. Nije masa da ga vidiš i da on kroz tebe vidi uskrsnoga Krista. Neka ti je blagoslovljen ovaj put, neka ti je blagoslovljen ova mlada misa koju ćeš prvi put ovdje u ovom broju slaviti. I neka te onaj osjećaj koji sada nosiš u svome srcu, prate kruščica živi. Neka ti je sretno blagoslovljeno tebi, tvojoj obitelji, napose tvojoj mami, koja mi prije mišla i se rekla da je ovo najsretniji dan u njezinom životu. Draga mama, vi ste pratili Marija, pratite ga i pratite ga dalje svojom molitvom. On je vaš, ne možemo ga nikako odvojiti od vas, ali budući da je postao naš, mi nismo postali vaš. Ma imate onda još, imate onda još malo više posla. Evo, za tu molitvu kojom ga pratite, hoćete ga pratiti do srca vam hvala. I neka Gospodin i
dalje činjena velika djela kroz one jednostavne, obične ljude koji puno ovaj svijet. Mario, neka počne ovaj najsvetiji trenutak današnjega dana i uvedi nas u ovaj misterij u susret sa našim U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Hrista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. Svoje krivice i oprostimo grijehe jedni drugima.